na svim aspektima, odnosno recimo za sve starosne dobi u općini. Ideja je da se uz pomoć tehnologije koja postaje zanimljiv izvor za učenje napravi sustav obrazovanja koji bi obuhvaćao i osnovnu školu i eventualno srednju školu i naravno cjeloživotno učenje, odnosno stručno usavršavanje već postojećih profiliranih stručnjaka na svom području. Znači na našu mrežu, o kojoj će kolege nešto kasnije reći, bismo postavili radne materijale za sve dobi, znači recimo za pojedine školske predmete i naravno za zanimanja stručna koje smo vidjeli da postoji interes za njih u našoj općini. To su voćari, vinogradari, recimo pčelar, postoji isto zanimljivo zanimanje. Tako da bismo omogućili našim ljudima da se obrazuju, odnosno dalje usavršavaju na svom području. Koje su institucije preko koje bi to pokušali? Institucije bi bile institucije partneri iz Njemačke, to bi bila Deutsche Angestellten Akademie ili postoji još jedna institucija istog područja, Akademie für berufliche Bildung, odnosno Akademija za strukovno obrazovanje. To su privatne institucije koje imaju iskustva rada na projektima, pogotovo internacionalnih.